Dobro jutro. Danas radimo žele od grožđa. Za to nam je potrebno crno i bijelo grožđe, crno vino, šećer, aroma vanilije, limun i mješavina za želiranje. Prije svega, grožđe smo dobro oprali, bobice smo skinuli sa petljki i stavimo ih u lonac. Ulijemo crno vino. Dodamo aromu vanilije. Naribamo malo limunove korice. Poklopimo i kuhamo na laganoj vatri. I nakon 15 minuta kuhanja, uz djelicu sa mješavinom za želiranje voća, stavimo nekoliko žlica šećera. Sve zajedno izmiješamo. Dodamo u lonac grožđe. Sve zajedno izmiješamo. Također dodamo preostali šećer. I kuhamo na laganoj vatri, odstranjujući koštice koje isplivaju i pjenu koja se stvori na površini. I nakon 10 minuta kuhanja ugasimo vatru. Još vruću želatinu premjestimo u pasterizirane staklenke. Još vruće zatvorimo i ostavimo da se ohlade. I ovako pripremljene možemo koristiti kroz cijelu godinu. I to je to. Dobar tek!